Njemačka Doga Pas je ogromni i nježni kućni ljubimac kojeg vlasnici obožavaju. Zašto? Želite li vidjeti slike i karakteristike njemačkih doga? Top 8 najvažnijih karakteristika njemačkih doga. Prva karakteristika, karakter. Iako su ovi psi ogromni i snažni divovi, radi se zapravo o osjetljivim i nježnim psima koji paze na manje od sebe. Njemačke doge psi su odani, oprezni, samouvjereni, prijateljski nastrojeni, nježni i elegantni. Ovaj pas može biti i pas čuvar jer njegovo ponosno stajanje, moćno lajanje i jaki izgled uplašit će svakoga. Da li njemačka doga pas često laje? Njemačka doga pas je dobar kućni ljubimac, ali i oprezni čuvar koji često laje i ima vrlo prodoran i jak glas. Vodite računa o ovoj činjenici ako lajanje smeta susjedima. Kako se ponašaju prema djeci? Njemačka doga pas je svakako dobar dječji prijatelj. U prisutnosti djece bit će jako opušteni. Ipak, preporučujem da nabavite ovog psa kada dijete bude malo veće jer njemačka doga nema percepciju koliko je jaka i velika te može slučajno srušiti dijete. Kako se ponašaju prema drugim psima? Ponašanje prema drugim psima ovisi individualno od psa do psa. Neke njemačke doge bit će izuzetno prijateljske dok druge neće tolerirati druge pse i ponašat će se suzdržano. Je li njemačka doga agresivan pas? Njemačka doga nije agresivan pas i pravilnim postupanjem prema ovom psu izrašće u odličnog kućnog ljubimca koji će obožavati sve. Druga karakteristika, koliko dugo živi njemačka doga pas? Njemačka doga psi žive 8 do 10 godina. Treća karakteristika, briga. Njemačka doga se ne linja jako, ali s obzirom na veličinu i slabo linjanje znači puno dlaka po kući. Jedno češljanje tjedno svešće linjanje na minimum. Također, ovi psi zahtijevaju 2 do 3 šetnje dnevno. Četvrta karakteristika, dresura njemačkih doga. Dresiranje njemačkih doga je jednostavno. Ova pasmina pase je jako privržena, obožava provoditi vrijeme s vlasnikom i najviše od svega želi udovoljiti vlasniku. Dresura njemačkih doga zahtijeva poznavanje tehnika dresure pasa, poslastice i pohvale i dosljednost. Peta karakteristika, težina. Mužaci njemačkih doga teže od 54 do 90 kg. Ženke njemačkih doga teže od 45 do 59 kg. Šesta karakteristika, visina. Mužaci odraslih njemačkih doga visoki su oko 76 do 86 cm. Ženke njemačkih doga narastu oko 71 do 81 cm. Ipak, moguće su odstupanja od ove visine. Kada njemačka doga stoji na stražnim nogama, tada se može vidjeti da su često znatno više od svojih vlasnika. Rekordnu visinu drži njemačka doga Zeus sa 111,8 cm visine. Njemačka doga pasmina pasa slovi za najveću pasminu pasa na svijetu. Sedma karakteristika, je li njemačka doga pasa sklon bolestima? Njemačka doga pas je izuzetno sklon nadutosti koja može ugroziti život psa. Od ostalih karakterističnih bolesti potrebno je pripaziti na displaziju kukova, bolesti srca, oka, hipotiroidizam i autoimmune thyroiditis. Osma karakteristika, hrana za pse. Odabirom kvalitetne hrane za pse, vaš će pas njemačka doga biti zdrav i lijep. Budući da je njemačka doga sklona nadutosti, savjetujem više manje obroka tijekom dana. Njemačka doga pas je nježni, odani i prijateljski veliki div kojeg vlasnici pasa navode kao odličnog kućnog ljubimca. Njegove karakteristike te elegantan i ponosan izgled čine ga vrlo popularnim izborom za kućnog ljubimca diljem svijeta i nalazi se u top 20 najpopularnijih pasmina pasa na svijetu. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Njemačka doga psi su dobar izbor ako tražite psa koji će biti uvijek uz vas, dobar izbor ako tražite psa za obitelj, dobar izbor ako tražite kućnog psa i dobar izbor ako tražite velikog psa koji je aktivan. Njemačka doga psi nisu dobar izbor ako želite psića koji ne zahtijeva ljudsku brigu i nisu dobar izbor ako želite psića koji će biti ostavljen u kući ili vani dugo vremena. Pogledajmo sada slike njemačkih doga. Slika štenca njemačke doge. Slika odrasle njemačke doge. Slika starijeg psa njemačke doge.
Želite li vidjeti više? Kako biste saznali više o njemačkim dogama, pogledajte članak koji sam izradio za vas s detaljnim opisom njemačka doga pasmine pasa. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačujemo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!